Oprostite nam grijeh i dat će nam vječni život. Zagrebe, obrati se, posljednja su vremena. Riječ Božja kaže da će u zadnje dane ljudi postati sebe ljubci, srebro ljubci, huliteni, mrzitelji, lažljivci, psovači, roditeljima neposlušni. Ljubitelji užitka više nego ljubitelji Boga. Nemojte ljubiti više svoje tijelo nego Boga, jer vaša tijela su sveta, a vi ste hram Boži, jer riječ Božja kaže, ne znate li da su vaša tijela hram za Duha Svetoga i tko upropaštava hram Boži, njega će Bog upropastiti. Ne možete raditi sa svojim tijelom šta želite, jer vam je dar od Boga. Morate izvršavati Božju riječ i držati njegove zapovjedi. Ne možete raditi što želite. Ne može niko od vas sam se ujutro probuditi i učiniti svoju vlast na glavi, svijedom ili crnom. Sve vam je dar od Boga, kao što kaže riječ Božja. Svaki dobar dar od ozbe, od Oca silazi, od Oca svjetljiva. I naš Otac je Isus Krist, stvoritelj neba i zemlje. I mi njegovu volju izvršavamo i zato jesmo djeca Božja. Kogod ne izvršava volju Božju, izvršuje volju onoga drugoga, onda si dijete đavlovo. Nemoj biti đavlovo dijete, obrati se, đavo je lošiji od Isusa, poražen je već. Nemojte biti na gubitničkoj strani, Isus je pobjedio, može čuti vašu molitvu, on je živ. Duh Sveti nije energija, Duh Sveti je osoba, možete čuti njegov glas, možete ga pitati. Tko sam ja, iscijeli moje rane, iscijeli moju depresiju, da će vam snage da oprostite osobi koja vas je povrijedila. Ako imate mržnju u srcu, riječ Božja kaže da oni koji mrze da su ubojice, a ubojice ne mogu ući u kraljestvo Božje. Mnogi od vas su silovani, mnogi od vas su bili zlostavljani u školama, mnogi od vas nisu dobili ljubav od roditelja, ali je zato došao Isus i on vam daje ljubav. I on vas zove, zove vas sa strane, samo vas čeka spasenje. Isus je tu, on je izlaz iz matrica, možete se spasiti, danas je dan spasenja. Riječ Božja kaže, ako danas glas mi čujete, ne budite srca tvrda. On je došao da vas spasi i želi vam dati život vječni. Mi vas volimo i ljubimo, on vas blagoslovio. Ali, riječ Božja kaže, neki se put učini čovjeku prav, ali na kraju rodi u smrt. Ne idu svi, ne ode svi putevi u raj, ne ode svi putevi u Rim. Samo Isus Krist se vodi u raj, jer on je jedini put. Ja sam put, istina i život, govori Gospodin. Isus kaže u Ivanu 10, ja sam vrata, kroz me tko uđe, spasit će se. Izlazi će i nalaziti pašu nalazi. Isus Krist je tvoj pastir. On kaže, ovce moje poznaju moj glas i slijede me. Da li znaš koji je glas tvoga pastira? Koga slušaš? Da li slušaš Boga, Božje riječi ili svoje tijelo, svoje požude? Isus te zove iz Babilona, iz ropstva. Može te osloboditi ne samo homoseksualizma, cigarete, alkohola, mržnje, depresije, anksioznosti, suicidalnih misli. Šta god te plaći, jer Isus kaže, tko god čini grijeh, rob je grijeha. Ali rob ne ostaje u kući zauvijek, ali sin ostaje zauvijek. Ako te sin oslobodi, zaista ćeš biti slobodan. A taj sin je sin Boži Isus Krist. I jedino je u njemu sloboda, jedino je u njemu spasenje, jedino je u njemu vječni život. Jer on je pobjedio smrt, on je jaganjac Boži, ali drugi, on se vraća, stoji na vratima, zadnji su dani, ali ne vraća se kao prvi put, kao beba. Riječ Božja kaže da se vraća kao lav iz plemena Judina, kao pravedni sudac i sudit će svakom po njegovim dijelima. Da li su tvoja dijela loša ili dobra? Šta radiš sa svojim životom koji ti je Bog dao? Da li u svome tijelu proslavljaš Boga? Da li proslavljaš sebe? Da li proslavljaš đavla? Da li proslavljaš svoje celebritije? To je tvoj idol Zagrebe. Isus te voli. Isus kaže, šta god ti je ispred mene, njegova slika i prilika nije. Isus mora biti prva ljubav, a on je prava ljubav. I on plaće nadovi. Bog je ljud, on se ne slaže, ne podržava grijeh. Isti Bog koji je razrušio Sodomu i Gomoru prije 6000 godina, isti je danas. Isti Bog koji je razdvojio more, živ je danas.
Iski Bokoje se uskrsio iz mrtvih, žije danas. Duh sveti koji je digao Isusa iz mrtvih može živjeti u tebi. Možeš imati duha Isusovu, možeš činiti znamenja čudesa, možeš liječiti bolesne, možeš drugima ići i svjedočiti im, možeš im pomoći kao što su mnogi bili oslobođeni. Imate na YouTube-u ljude i koji su bili kao vi, ali su upoznali tu ljubav Isusa Krista i mogu vam reći iz prve ruke, dajte šansu Isusu danas, nemate šta izgubiti. Božjega tijela nema kraja, to je rupa bez dna, samo ti treba više i više, još i još, ali kad Isus Krist dođe u tvoje srce, imat ćeš puninu Božje ljubavi, bit ćeš sin Božji, postaćeš princeza Božja, postaćeš sin Božji, značeš što si, nećeš misliti jesi li mačka, muško ili žensko, ili ono, značeš što si, značeš da, za šta živiš, ko je tvoj Bog, čemu se nadaš, za što živiš, za koga se boriš. Volimo vas i ljubimo, blagoslovljamo vas, želimo da upoznate Isusa, da mu date šansu, jer on je dobar Bog, neće vas osudit kao što vas ni mi osuđujemo, samo smo vam došli reći da je on, u njemu je jedino me spas, on je jedina nada.